i što mogu u ovu tabove zahvaliti na našem večer, zahvaliti najprije na našem matiju, na našim predstavljačima i na svima vama. U istinu, neka ovo djelo ostane trajno u našim srcima. Djelo koje opisuje naše živote. Marko, opisujući svoj život, opisuje naše vrde, opisuje naše korijenje, opisuje našu ljubav prema svevišnjemu Bogu, prema domovini, prema našemu hrvatskom narodu. Neka nas te vrednote uvijek i trajno krase, a tebi, dragi brate Martene, dok čestitam, želim zamoliti ovaj divan narod da ti svi skupa jednodušno čestitam jednim velikom. Ponosa i prkosa, sebi posebno čestiti ljudi koji se nisu dali zvoliti, rođen je Marko Martin Bojanac. U istočnom krilu Čagorje smjestilo se selo Vrbi koje je iznjedrilo čovjeka, srasla sa svakim njegovim kamenom, svakom njegovom stopom Marka Ragolenca, rođenoga 15. kolovoza 1960. godine kao peto dijete od oca Stjepana i majke Mare. Život nije mazio Markana, iako rođen kao posve zdravo dijete, već kao petogodišnja oborijeva od dječje paralize, što ga je već tada obilježilo i osudilo na štake. Zadnjih godina je u invalidskim kolicima. Marka nikada nije išao iz svojih vrti nigdje, jedino do bolnica kada bi bio bolestan. Iako nije nikada išao u školu, naučio je čitati i pisati u svoju sestru Šimu. Bog mu je podario iznimna talent za pisati pjesme. Kroz Rime na jedan poseban način najbolje opisuje svoje jedinstvo u kojemu se već kao malom dječaku sluzila čvrsta volja i upornost. Poput mnogih radničkih obitelji u selima Hercegovine živjelo se skromno u zajednicama. Pod istim slamatim krovom živjelo je ta generacija zajedno sa stokom od koje su živjeli, a ponekad i živjali. Tako su uz Markana braću, sestre, roditelje, tetku i bake u kući spavale njihove krave, ovce i kokoške. Teški uvjeti u kojima je Markan odrastao nisu umanjili ljubav i radost njihove prošle slamarice koju su dijelili sa životinjama. Sve to najbolje opisuje stihom. Svi veseli u onakoj vijeku. Svirao gusle, tihle, gusle, harmoniku i svu
životnu tegobu prepoštaju. Nakon je pisanje pjesama bilo kao česma, kroz koju umjesto vode curio stihovi. Stihovi koji su bol, nada, tegoba, ponos. Nakon je pisao o jednom životu, o jednoj vrijedi od koje je smijeh bio jači, o stradanjima i patnjama kroz koje su prolazili ljudi ovoga kraja, dok moderno doba nosi svoje, pruža nove mogućnosti. Marta u svojim vrtima, sjedeći u invalidskim kolicima, još uvijek olovkom bilježi na papiru sve svoje stihove, tako svoju samoću dijeli s pjesmom svojim zadnom namjerom. Dobre mu odluka u daljinu, drage ljude, prisjeća se svega, suze mu oroste lice, miješaju se sreća i tuga, miješaju se emocije. Sve prolazi, sve smijenja, ali ostaje dio povijesti, zabilježen u knjizi, moj život, moje pisma, autora Marka Arkana Goreca. Marka na Kolenca, mirne duše, možemo nazvati kroničarem svoje.
svojih brdi, ali i širim svoje vjerske kod svoje hrvatskoga naroda. Poput sokola, stog visa, on gleda po životu i oko sebe i dalje. I predivnom lakoćom to pretvara u deseterac. Daje usaru divne stikove da njima usreći svoje duže. Markov je deseterac lak, neopterećen, nemoćen. On je logičan i razvija misao pjesnika. Ne ponavlja se, već pričom i fabulom uvijek ide dalje i vodi je u koncu. A svaki koji će na ustama čuti Markovu pjesmu, dva ili tri puta i sam će je znati pjesmu. To je najveći znak da je pjesnik pogodio odlučaj srca svojeg slušatelja i ušao u njegovu dušu. Većina
mogle bi biti dobar materijal za nekog usmara. A kada je riječ o jeziku, služi se bogatim rječnikom i ne drži se isključivo ikavice niti nijednice. Imam dojam kako on piše točno onako kako se njegovo mjesto